Ove godine navršava se 30 godina od obnoviteljske skupštine kiseljačke podružnice HKD Napredak. Od tada do danas uglavnom su bili nositelji različitih kulturnih događanja u općini. Iako im je plan za ovu godinu bio ambiciozan s različitim aktivnostima, od kojih su neke tradicionalne, a neke potpuno nove, pandemija koronavirusa ih je u njihovoj provedbi za sad stopirala. Ove su godine na poseban način planirali obilježiti 40. obljetnicu Međunarodne likovne kolonije Planinski krajolik. Očekivali su, kaže predsjednik Napretka u Kiseljaku Ivo Miro Jović, eminentne umjetnike iz nekoliko zemalja. No događaj nije otkazan, samo je prolongiran. Još uvijek stoji organizacijski odbor na stajalištu da do 15. prosinca, ako uspijemo, naći jedan drugi oblik organiziranosti i da obilježimo ti 40 godina hvale vrijedne tradicije. Ono što u konačnici, ukoliko ne uspijemo skupiti umjetnike ili njihova djela, napravit ćemo retrospektivnu izložbu najuspješnijih uradaka u ovih 39 godina i na taj način se odužiti vjernoj publici koja je izrasla zajedno sa kolonijom u Kiseljaku. Planirana aktivnost je bila postaviti i otvoriti spomenik Gracije Nele Finci, misice Kiseljaka iz godine 1928. čija je fotografija tada sa kupališta u Kiseljaku objavljena u zagrebačkim filmskim novostima. Sama fotografija puno govori o Kiseljaku iz tog vremena, a njezina skulptura domaće autorice Sanje Šutalo-Vujević u prirodnoj veličini trebala je dobiti svoje mjesto uz rijeku u gradu. Gledano sa aspekta Kiseljaka, koji je temeljio svoju gospodarsku perspektivu na turizmu, je izuzetno bio jedan, kako bi rekao, afirmativni trenutak. Ono što možemo obećati jeste da je negativ urađen i čekamo odlijevanje za spomenik. A svakako temeljni razlog da nije završen posao jeste ova situacija. Jedna od zaustavljenih aktivnosti je i arheološki rad na terenu s ciljem zaštite spomeničke baštine. Primarno nam je zaštititi nekropol od stečaka, koja je zasigurno jedna od najbolje i očuvanih, ali i reprezentativnih u kamenoj ornamentici. 15 stečaka koji se nalaze u katoličkom groblju na Brdanjku u općini Kiseljak u naseljenom mjestu Zabrđe Tulica. I mislimo Toplica, oprostite, ali očekujemo da bi to mogli uraditi naredne godine, jer 600 godina su ovi spomenici izloženi zubu vremena i imamo plan zaštite i sanacije postojećeg stanja. Plan im je sačuvati kulturnu baštinu toga kraja za buduće naraštaje, kaže Jović. Stoga su u cilju reprezentativnosti nekropole prije 2 godine u središtu Kiseljaka na trgu Kneza Radoje napravili njegov stečak s kompletnom ornamentikom, težak 8 tona i 700 kilograma.